izborne jedinice, što mislite o ovome sad izračunu, ne za koliko sad koji kaže da gotovo svakoj općini ima više birača nego ponuditih građana i da u petoj izbornoj jedinici glas najviše prijedija najmanje u Zagrebu? Ako ste pogledali prve reakcije na izmjene izbornog zakona izbornih jedinica, ja sam upravo tako komentirao. Nisam kao ova lijeva oporba plakao na time da imamo sad izmijenjene izborne jedinice i oni predlažu kao 6. Pa ne bi 6 izbornih jedinica riješilo naš problem. Jer bi tih 6 izbornih jedinica HDZ kreirao na temelju popisa birača koji nije valjan. I ponovno glas hrvatskih građana ne bi vrijedio isto. Ono što je ključni problem je upravo to. Što se uzima kao mjerilo na temelju čega mi prekrajamo izborne jedinice? Treba uzeti stvarno stanje, to je popis stanovništva, a ne popis birača. Mi imamo više birača nego stanovnika, posebno u tim slavonskim izbornim jedinicama i u Šibensko-kninskoj i u Zadarskoj. Dakle, županiji imamo puno više birača nego stanovnika. Ko će biti oštećen ovim prijedlogom? Grad Zagreb i 10. izborna jedinica, Dubrovačko-neretvanska i Splitsko-dalmatinska županija. Znači, glas tih ljudi ne vrijedi isto kao glas ostalih u Hrvatskoj. Oni su oštećeni ovim prijedlogom.